Duša između Žele Poturka i Milana Rabrenovića. Meča predviđeno da traje 4 runde. Posljednji meč večeri u okviru ovog trećeg pozivnog turnira u kickboksu kojeg organizira kickboksing klub Senzei iz Čapine. Izbornika reprezentacije Bosne i Hercegovine u tajvanskom boksu i glavnog producenta K1 turnira u Bosni i Hercegovini, veliko ime borilačkih sportova, da uruči medalje borcima završne borbe ove večeri. Dakle, pred vama je i Ante Šimović, dječak iza njega, molim vas lijepo. Turka iz Rabrenovića i time naš večerašnji spektakl, cijenjeni posjetitelji.